Pa jako sam sretan zbog nepravomoćne presude Općinskog suda u Zagrebu kojim je odbijen zahtjev Hrvatske radiotelevizije po kojem su oni mene tužili zbog mojih navoda, zbog mojih izjava o postojanju cenzure iz rujna i listopada, mislim da je 2018. U tom zahtjevu su tražili 250.000 kuna, ajmo reći tako, oštete. Odbijeni su svi njihovi zahtjevi i jako sam sretan zbog toga i hvala kolegicama i kolegama koji su na sudu svjedočili istinu. To mi puno znači meni, mojoj obitelji i svima onima koji tvrde i misle isto ono što sam govorio i što su mnoge kolege prije mene govorili o stvarima koje se događaju na Hrvatskoj radioteleviziji. Cijelo vrijeme sam tvrdio da je istina na mojoj strani i to se i ovom presudom dogodilo, odnosno još jednom se potvrdilo. Ponovit ću da je ovo treća sudska presuda koju sam dobio protiv HRT, odnosno HRT izgubio od mene i borba se nastavlja. Ja ću i dalje zastupati stvari za koje smatram da su ispravne i ništa me u tom smislu neće pokolebati. Super. Hoćemo li o cenzuri još nešto? Ili... Da, samo bih htio reći, ja se zahvaljujem i HND-u i svima, i Evropskoj novinarskoj federaciji, svim udrugama i organizacijama, kolegicama, kolege iz Hrvatske, iz Europe, koji su cijelo vrijeme vjerovali u mene i koji su bili uz mene i to mi puno znači.